86. poglavlje, vizija anđela. Jednog jutra u listopadu 1962. William Branham je obukao radno odijelo jer je namjeravao oprati svoj automobil na puteljku. Uzeo je kantu iz spužvu i tek je stavio ruku na kvaku izlaznih vrata kad je Meda izašla iz kuhinje očigledno uzrujana. Rekla mu je da je Joseph napravio nešto neposlušno. Nakon što je iznijela prigovor, rekla je: "Bill, želim da ga istučeš." Spustio je kantu i otišao u kuhinju porazgovarati sa svojim sedmogodišnjim sinom. Joe je stajao pokraj kuhinskog stola i nervozno stiskao vrhove prstiju. Bill je odmaknuo stolicu od stola, sjeo i održao predavanje svom sinu o tome zašto bi se trebao lijepo ponašati i slušati svoju majku. "Žao mi je, tata," rekao je Joseph dok je stavljao ruke oko vrata svog oca i grlio ga. "Molim te, nemoj me istući." "Opa, u redu je, Joe. Ovaj put ću te pustiti, ali nemoj odmah ponoviti." "Neću, tata, obećavam." Bill je otišao pronaći Medu da joj kaže da se Joseph ispričao. Ona se zaključala u sobu. Bill je pokucao na vrata. Otvorila je i pitala: "Jesi li ga istukao?" Kad joj je rekao zašto nije, odbrusila je: "I meni to govori, a onda se vrati i ponovi isto. To je frustrirajuće." "Draga, pošto se tako pokajao, nisam ga mogao istući." "To je zato što se ne moraš baviti s njim svaki dan kao ja. Nikad te nema." Zalupila mu je vrata u lice i zaključala ih. Ne mislim da je ona to stvarno mislila, pomislio je, jer je znao koliko je ona inače ljubazna. Tijekom 20 godina njihovog braka, Meda mu nikad prije nije srdito rekla ni riječ. U posljednje vrijeme doimala se neurozno. Kako je sad imala 43 godine, Bill se pitao je li njezina neuroza uzrokovana hormonalnim promjenama zbog menopauze. Iznio je kantu, napunio je zapinjenom vodom i trljao umrljane mušice s prednje dijela svog karavana. Dok je prao poklopac motora, čuo je da netko kaže: "Reci Medi da pročita brojeve 12. poglavlje." Pogledao je uokolo. Na dvorištu nije bilo nikoga osim njega. Pomislio je da je to umislio, vratio se svom poslu. Ponovno je čuo da netko kaže: "Reci joj da pročita brojeve 12. poglavlje." Zastao je, a onda nastavio prati poklopac motora, ali sad je pazio na sve oko sebe. Treći put čuo je taj glas kako ponavlja naredbu. Činilo se da dolazi iz zraka, negdje blizu stabla pokraj njegove kuće. Ostavio je krpu za pranje na poklopcu motora automobila, otišao u kuću, uzeo Bibliju i pročitao brojeve 12. poglavlje. Tamo je pisalo što se dogodilo Mirjam kad je kritizirala Mojsija jer je oženio Etiopljanku. Njezino kritiziranje Mojsija toliko je razljutilo Gospoda da je dopustio Sotoni da je ogubavi. Kad se Mojsije pomolio za svoju sestru, nakon 7 dana Gospod ju je iscijelio. Bill je uzeo svoju Bibliju i otišao hodnikom do svoje spavaće sobe. Mogao je čuti zujanje njezinog šivačeg stroja. Kad je uhvatio kvaku, i dalje je bila zaključana. Pokucao je i pozvao po imenu. "Što hoćeš?" pitala je grubo. "Draga, pusti me. Imam riječ od Gospoda za tebe." Čuo je da se vrata otključavaju, ali ih nije otvorila. Bill je malo pričekao, a onda otvorio vrata i ušao u sobu. Njegova supruga sjedila je za šivaćim strojem i namještala tkaninu ispod igla. "Meda, znaš da te volim, ali Bogu se nije svidjelo to što si rekla o meni. Dok sam prao automobil, on mi je rekao da pročitaš brojeve 12. poglavlje." Pružio joj je Bibliju i ona je naglas pročitala poglavlje. Oštar govor ju je preplašio. Zapravo, preplašio ih je oboje. Iskreno se ispričala i zajedno su kleknuli i zamolili Boga da se smiluje. Nakon 2 dana, Meda je osjetila jaku bol s lijeve strane. Kad je to spomenula svom suprugu, on je uzeo njezinu desnu ruku u svoju lijevu kako bi vidio može li otkriti u čemu je problem koristivši svoj poseban dar. Osjetio je tu poznatu cistu na njenom lijevom jajniku. Poznatu jer ju je prvi put detektirao 1949. Ali su sada vibracije bile osjetljivo jače. Kako je bol potrajala, posjetila je svog liječnika. On ju je poslao ginekologu u Louisville koji je potvrdio Billovu dijagnozu. Medicinski nalazi su pokazali da Meda ima cistu veličine oraha na lijevom jajniku. U ovom trenutku ginekolog nije bio pretjerano zabrinut.
Cista je općeniti naziv za džep ili vrećicu tekućine ili polutvrde supstance. Većina cisti je bezopasna. Povremeno se cista može inficirati i uzrokovati probleme, a nekad može mutirati u malignu izraslinu. Ginekolog je savjetovao Medi da sačeka nekoliko mjeseci i vidi što će biti s ovom. Možda otpadne sama od sebe. Ujutro 14. listopada 1962. William Branham je propovjedao stas savršenog čovjeka. Uzeo je naslov i temu iz Efežana 4 od 11 do 15. To je povezao s 8 kvaliteta dobrog karaktera navedenih u 2. Petrovoj 1 od 1 do 8. Vjera, krepost, spoznanje, uzdržljivost, postojanost, pobožnost, bratoljublje i ljubav. Ovaj dio pisma, poput mnogih ostalih, ima složeno značenje. Očito znači da svi kršćani trebaju posjedovati te karakteristike. Kad se pogleda dublje, to znači da je Isus Krist savršen čovjek, a ovo su crte njegovog karaktera. Nakon što je Isus umro i uskrsnuo, poslao je svog duha u svoju crkvu, što je sada njegovo tijelo na zemlji. Počeo je usavršavati ovo tijelo kroz 7 crkvenih doba. Počeo je u prvom dobu tako što je ustanovio vjeru u njegovu riječ, a nastavio u drugom dobu naglasivši krepost i tako dalje. Bil je ovo ilustrirao na ploči tako što je nacrtao piramidu s 8 razina. Na najnižoj razini obilježio je vjeru, na sljedećoj razini krepost i tako dalje. Išao je prema gore dok nije došao do 7. razine koju je obilježio s bratoljubljem. Na crtežu je ostavio prazninu između ravnog vrha 7. razine i zaglavnog trokuta. Vrh je označio s ljubavlju. Vrh predstavlja samog Isusa Krista, glavu crkve koji će se ujediniti sa svojim tijelom u trenutku uznesenja. Nakon toga, Bill je govorio o velikoj egipatskoj piramidi koja je model svih manjih piramida oko nje. Za razliku od manjih piramida, niti jedan kralj nikad nije sahranjen u veliku piramidu. Henok, koji je bio prorok, sagradio je veliku piramidu da tijekom doba simbolizira da će jednog dana Bog poslati otkupitelja i kralja. To se dogodilo kad je Isus Krist došao. U središtu velike piramide su kraljeve odaje, prazne kao i dana kad su dovršene, što predstavlja Isusa u prazan grob na uskršnje jutro. Velika piramida je ravna na vrhu. Nikad joj nije stavljen krunišni kamen. Nekako tijekom izgradnje krunišni kamen je odbačen. Kralj David je govorio o ovom kamenu, a kasnije je Isus citirao Davida. Kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen ugaoni. Gospodinovo je to djelo, divno čudo u očima našim. On je zapazio da je piramida jedini oblik građevine gdje su kamen temeljac i krunišni kamen istog oblika, što označava da je Isus i utemeljio i da će dovršiti svoju crkvu. U studenom 1962. slučaj s porezom državi koji je mučio bila tolike godine konačno je došao do kraja. Gospodin Orbison, Billov odvjetnik, nazvao ga je i rekao da je porezna uprava predložila nagodbu. Bill se odvezao do ureda svog odvjetnika kako bi čuo vladin prijedlog. Ono što je čuo umalo ga je nasmrt preplašilo. Odvjetnik porezne uprave rekao je da će se vlada zadovoljiti s $15,000 poreza plus dodatnih $10,000 za kaznu. Kad se toj cifri doda još $15,000 odvjetničkih troškova, to bi opteretilo Billa s dugom od $40,000. Slobodno me upucajte da se riješim toga, rekao je Bill. Imam samo $75 u banci. Kako da otplatim $40,000? Ne mogu ih posuditi jer nemam ništa za dati u zalog. Čak i kad bih mogao posuditi novac, kako bih ga otplatio? Moja plaća je samo $100 tjedno. Ne, uopće neću pristati na to. Da dugujem novac, napravio bih sve što mogu da otplatim, ali ne dugujem novac. Zašto ne podignu optužnicu ako sam kriv? Imali su 10 godina, ali nemaju nikakve osnove za to. Ne, neću im platiti dok ne dokažu da dugujem taj porez. Gospodin Orbison je odvukao Billa u drugu prostoriju i privatno se konzultirao s njim. Brate Branhame, ako ne prihvatimo njihovu ponudu, poslaćete na sud. Sam novac kojeg su ljudi donirali za tvoje kampanje, porezna će tvrditi da je bio tvoj novac kad si odobrio te čekove. Naravno da mi možemo dokazati da je svaki dolar otišao na račun Branhamovog šatora i da je korišten za troškove kampanja i ostalih legitimnih crkvenih troškova. Kako ti nisi koristio ništa od novca za sebe, imamo 99% šanse za dobiti spor. Ipak, kad dokažemo da to nisu bile tražene donacije, porezna će vjerojatno tražiti nekakav porez na darove.
Uvjerljivo bi se slučaj mogao razvlačiti još 5 godina i zbog sudskih troškova stajati više od 25.000 dolara nagodbe koje nude. Osim toga, 25.000 dolara je mnogo manje od 355.000 dolara koliko su tražili. Što je s mojom reputacijom? Da uzmemo obzir i vrijednost toga? Brate Branhame, vladini odvjetnici ne mogu naći ništa loše za reći protiv tebe. Tvoj život je uzoran, ali čim ovo završi na sudu, novine će tiskati naslovnice kojima će blatiti tvoju reputaciju. Kad završi suđenje i dokaže se da si nevin, to će objaviti u malom članku na 12. stranici. Većina ljudi neće ni čuti za oslobađajuću presudu. Šteta će već biti počinjena na račun tvoje reputacije. Predlažem ti da prihvatiš njihovu ponudu. Bill je otišao iz ureda svog odvjetnika neuvjeren. Kad se vratio doma, rekao je svoje supruzi: "Umij djecu i spakiraj sve naše stvari. Odlazimo. Prije ću biti skitnica ostatak svog života nego da platim vladi novac koji ne dugujem." Meda je malo sačekala da se njezin suprug umiri. Onda je prišla k stolici gdje je sjedio, stavila ruku na njegovo rame i nježno rekla: "Hoće li bijeg pomoći?" "Meda, sve se čini naopako. Proveo sam život naučavajući ljude da plaćaju poreze i žive pošteno i pristojno. Zašto vlada ima pik na mene?" "Bill, jesi li pitao Boga što on želi da učiniš s vladinim prijedlogom?" "Pa," rekao je preko volje, "pretpostavljam da bih se barem trebao moliti o tome." Ušao je u svoju sobicu, sjeo za radni stol i molio se. Uskoro mu je došla intrigantna misao. Gotovo svaki čovjek u Bibliji koji je pozvan u duhovnu službu, ako ga Sotona nije uspio uloviti u moralnom problemu, onda je Sotona koristio vladu da mu naudi. Mnogi primjeri proletjeli su mu kroz um. Mojsije, Daniel, Jeremija, Ivan Krstitelj, Isus Krist, Petar, Pavao, Ivan Otkrivatelj, sve ih je vlada ili zatočila ili pogubila, a lista se nastavila. Bill se molio: "Gospode, što da radim? Daj mi odgovor iz svoje riječi." Čim se tako pomolio, Boga je podsjetio na biblijsku priču koja se činila primjenjivom. Jednog dana Isusa su pitali hoće li on i njegovi učenici platiti godišnji hramski porez. Isus je rekao Petru: "Mi smo zapravo oslobođeni od ove obveze, ali da ih ne sablaznimo, pođi k moru i baci udicu. Riba koju upecaš imat će novčić u ustima. Uzmi taj novčić i s njim plati naš porez." Bill je pomislio: "To je istina, Gospode. Ti imaš ribu banke diljem svijeta. Pokaži mi gdje da nabavim novac i platit ću vladi koliko žele." Najbliža riba banka ispostavila se da je njegov stari prijatelj William Dow. Ovaj 89 godina star milijunaš koji je živio u Limi u Ohaju obogatio se izradom papirnatih proizvoda. William Dow je prvi put čuo o Williamu Branhamu 1958. Te godine njegova supruga Gladys umirala od raka i netko je predložio da piše na ured Branham Campaigns u Jeffersonville i zamoli besplatnu molitvenu krpicu. To je i učinila. Čim je otvorila pismo i dotaknula molitvenu krpicu, osjetila je nešto nalik munji prolazi kroz njeno tijelo. Odmah je isciljena. Dauhovi su se odvezli u Jeffersonville, slušali Billovo propovjedanje i onda bili kršteni u ime Isusa Krista. Od tada su često pratili Billa diljem zemlje i posjećivali njegove kampanje. William Dauh je rekao da će rado dati Billu 40.000 dolara koje je trebao. Bill je odbio uzeti novac kao poklon, ali ga je prihvatio kao kredit. Rekao je da će ga otplatiti za 10 godina. Nadao se da će otplatiti 4.000 dolara svake godine. William Dauh nije brinuo hoće li mu otplatiti, ali je pristao na ovakav sporazum jer se njegovom prijatelju činio vrlo bitan. Rano u studenom Bill je napisao ček od 25.000 dolara za poreznu upravu. U rubrici za bilješke u lijevom dnu čeka napisao je: "U potpunosti otplaćen prijašnji porez." Nakon toga ga je poslao. Prošlo je tjedan dana. 22. studenog organiziran mu je tjedan propovjedanja u Shreveportu u Luizijani. Upravo prije nego je krenuo za Shreveport, nazvao je banku provjeriti je li taj ček namiren. Blagajnik u banci je rekao da jest. Poklopio je slušalicu i duboko udahnuo s olakšanjem. Otrčao je u kuhinju, zagrlio svoju suprugu i rekao: "Draga, slobodan sam. Stari račun je naplaćen. Sad mogu ići gdje god želim, gdje god me Gospod povede. Slobodan sam. O, kako je lijepo kad ti je oprošteno, a nisam mogao učiniti ništa da se sam oslobodim." Osjećao se tako dobro,
skoro kao što se osjećao prije 30 godina na dan kad je prihvatio Isusa za svog spasitelja. Bio je slobodan. Jednog dana u prosincu 1962. gospođa Steffi, koja je redovito posjećivala Branhamov šator, došla je k Billu doma na molitvu. Bila je naručena na operaciju u Louisville, sljedećeg dana je bojala se za ishod operacije. San, kojeg je usnula noć prije, također ju je brinuo. Rekla je, sanjala sam da sam hodala prerijom na zapadu i vidjela starca gdje stoji na vrhu velikog brežuljka. Imao je bijelu kosu i dugu bradu i nosio je bijelu haljinu koja se lepršala na povjetarcu. Pitala sam se tko bi to mogao biti, ali kad sam se približila, shvatila sam da na tom brežuljku stoji prorok Ilija i gleda prema istoku. Odlučila sam da ga moram upoznati, te sam potrčala uz brežuljak i pala mu pred noge. On je rekao, što želiš, sestro Steffi? Brate Branhame, taj glas je bio tvoj glas. Kad sam pogledala, ti si stajao tamo. San gospođe Steffi nije iznenadio Billa. Prije nego mu ga je ispričala, on je već vidio isto u viziji. To se uvijek događalo kad ga je Bog koristio da nekome protumači san. Iako je Bill znao tumačenje sna sestre Steffi, na trenutak ga je zadržao za sebe. Činilo se da se uklapa u obrazac. Tijekom posljednje 2 godine, petero drugih ljudi reklo mu je da su ga sanjali. Svaki san je bio drugačiji, ali su svi imali neke zajedničke niti. Naprimjer, svi 6 snova stavili su ga na zapad. Kao da mu je Bog govorio za obilaznim putem i pripremao ga za nešto. Ali ipak, nekako nije uspjevao utkati niti u kompletnu sliku i to ga je mučilo. Sljedećeg dana odvezao se preko mosta u Louisville i posjetio sestru Steffi nakon operacije. Vrijeme u prosincu je do tada bilo blago. Danas se temperatura spustila ispod nule i siva zavjesa oblaka visjela iznad grada prijeteći snijegom. Kad se vratio doma, vidio je geometarski kolac zabijen u zemlju pokraj jednog od piramidalnih stupova koji je obilježavao ulaz u njegovo dvorište. Skupina mjerača radila je malo dalje niz ulicu. Mjerili su prolaz i zabijali još drvenih kolaca u zemlju. Bill je prišao i pitao nadzornika što namjeravaju učiniti. Gospodin Goin je rastvorio kartu i pokazao Billu kako će sljedeće godine proširiti ulicu. Bill se vratio u kuću. Čim je prošao kroz vrata, Meda ga je zamolila da je odveze u nabavku namirnice. Ušli su u svoj karavan i on je izašao na Ewing Lane. Skrenuo je u smjeru da prođe pokraj skupine mjerača. Kad je primijetio Raya Kinga, svog susjeda, kako radi s mjeračima, Bill je stao i spustio staklo da popričaju. Ej, Mad, rekao je, nazvavši ga njegovim nadimkom iz djetinjstva. Reci mi o tom kolcu kojeg ste mi zabili pokraj dvorišnog puta. Mislio sam da je moje imanje skroz do ulice. Billy, grad će proširiti ulicu. Imaju pravo uzeti skroz do mjesta gdje sam zabio taj kolac. Sve od ulice do ovih kolaca mora se maknuti. Ograde, stabla, pločnik, sve se mora maknuti. To će zahvatiti i moje dvorište također. Htio bih zadržati svoje kamene stupove. Možda bi mi brat Wood mogao maknuti. On je zider. Ray King je imao drugačiju ideju. Izvođač radova je odgovoran za micanje svega, rekao je. Zašto ne pustiš da on to napravi? Kad se Bill odvezao, razmišljao je o Kingovom prijedlogu. Nekako mu se učinio poznat, kao da je doživio cijelu situaciju nekad prije. Kad se vratio iz trgovine, stavio je namirnice na kuhinski pult i onda požurio u svoju sobicu. Uzeo je knjigu s vizijama s police, prolistao kroz stranice dok nije došao do vizije koju je zapisao u veljači 1958. Bill je čitao, geodetski kolac zabijen na mom posjedu, kamenje mi blokira dvorišni puteljak, bagiri i valjci voze uz ulicu i niz ulicu, mladić na buldožeru ruši moje dvorište. Sjećanje se vratilo. Imao je ovu viziju dok ga je Billy Paul vozio iz Waterloo-a u Iowa nakon kampanje iseljenja vjerom koju je organizirao njegov prijatelj Gene Norman. Sjetio se da u viziji ispitivao tog mladića koji je radio takav nered po njegovom dvorištu. Kad je mladić bio drzak prema njemu, Bill ga je udario i srušio. Onda ga je anđeo gospodnju upozorio. Izbjegni to. Kad vidiš da taj kolac zabijen u prednjem dijelu svog dvorišta pokraj brata, onda idi na zapad. Zatim je vidio svoju obitelj kako sjedi u natkrivenoj koči koja je bila parkirana na dvorišnom puteljku. Bill je sjeo na vozačevo mjesto i uzeo uzda. Kad je kožnim uzdama udario vodeće konja, natkrivena koća pretvorila se u njegov suvremeni Ford Caravan i vizija je prestala. Bill je zatvorio svoju bilježnicu s vizijama.
Konačno su šarene niti iz šest snova oblikovale obrazac kojeg je mogao razumjeti. Sve su usmjeravale na zapad. Taj kolac na njegovom puteljku, kao što je prorečeno vizijom od prije 5 godina, zaokružio je sliku. Okupivši svoju obitelj oko sebe, Bill ih je podsjetio na viziju. Onda im je pokazao kolac u dvorištu i rekao im da se spreme. Uskoro se sele na zapad. Sljedećeg dana nazvao je Gina Normana, koji je sad živio u Tucsonu u Arizoni, i zamolio Gina da mu pronađe kuću ili stan kojeg bi unajmio. Nakon nekoliko dana Meda je posjetila svog ginekologa u Louisville u Kentuckyu. Saznala je da je cista na njezinom lijevom jajniku narasla na veličinu limuna. Njezin liječnik je rekao da je treba kirurški odstraniti. Bill je objasnio da namjerava preseliti u Tucson čim Gin Norman pronađe mjesto gdje će živjeti. Ginekolog ih je uputio na doktora Scotta, ginekologa u Tucsonu, i po njima poslao Medinu medicinsku dokumentaciju. Oko 3 sata u subotu ujutro 22. prosinca 1962. Bill je ustao iz kreveta i otišao u kuhinju popiti čašu vode. Na povratku u krevet pogledao je svog sina. Joseph je u snu zgurao plahte te ga je Bill ponovno pokrio. Onda se vratio u svoj krevet i svoje tople plahte. Negdje oko zore sanjao je da gleda velikog čovjeka kako uzima trostrani štap i njime tuče malu ženu na podu. Ovaj čovjek i žena su mu trebali biti otac i majka, iako nisu izgledali poput njegovih stvarnih roditelja. Dok je žena ležala na podu i jaukala, ovaj veliki čovjek šepurio se oko nje, ponosan na to što je učinio. Drhteći, žena je ustala. Ponovno ju je velik čovjek udario u glavu trostranom motkom. Mlitava se srušila u podložnosti. Bill je to u snu promatrao s udaljenosti. Pomislio je, ne mogu tog čovjeka oboriti na zemlju jer je previše velik. Neću pobijediti ako izbije tuča. Ipak, nema pravo tako se odnositi prema njoj. Kad je vidio kako taj čovjek ponovno udara u malu ženu, toga je toliko naljutilo da je izgubio strah. Stao je između okrutnog čovjeka i njegove žrtve. Bill je rekao, nemaš pravo udarati je. Odjednom su Billovi mišići na rukama narasli. Rasli su dok nije izgledao poput diva. Žena je pokušala ustati, a čovjek je podigao motku da je udari. Bill je zaprijetio, ako je ponovno udariš, imat ćeš posla sa mnom. Čovjek je procjenjivao Billove mišiće i odugovlačio. Bill se probudio, preplašen prelaskom iz sna u stvarnost. Meda nije bila u spavaćoj sobi. Čuo je zvukove doručka iz kuhinje. Vidio je kroz prozor da padaju sitne pahulje snijega. Naslonivši se na jastuk, pomislio je, o čemu se tu radilo? Čini se čudno da sam sanjao ženu. Uskoro je došla vizija i protumačila san. Ta je žena predstavljala kršćane u današnjim crkvama, a čovjek je predstavljao denominacijski sustav koji vlada njima. Trostrani štab predstavlja pogrešan koncept trojedinog Boga i nepotpuno krštenje koje se nadovezuje na to. Svaki put kad zajednica pokuša ustati i prihvatiti istinu o krštenju u Isusovo ime, njihova denominacija ih sruši trojičarskom dogmom. Godinama se Bill nerado protivio sustavu jer je toliko velik. Konačno mu se usprotivio, a tad su mišići njegove vjere narasli na veličinu Rimljana 8.31. Ako je Bog za nas, ko će biti protiv nas? Bilo je to čudno jutro. Duh Sveti kao da je lebdio na rubu njegove svijesti, poput goluba koji je lepršao u krajičku njegovog vidokruga. Kad se okrenuo vidjeti ga, golub se maknuo. Kad ga je pokušao ignorirati, golub se vratio gugutati na njega tako da ne može zaboraviti da je tamo. Oko 9 sati zaključao se u svoju spavaću sobu da bi nesmetano mogao tražiti Gospoda. Kleknuo je pokraj kreveta i molio se dok vizija nije otključala vrata u drugu dimenziju. Vizija i san su slični u nekim aspektima. Oboje se bave prijenosom informacija iz podsvijesti u svijest preko neurokemijskih procesa koji utiskuju slike u određena područja mozga. Sve sličnosti tu prestaju. Snovi su posljedica toga što um sortira milijune bitova informacija prikupljenih svaki dan, razvrstava i dopunjava neke, a ostale odbacuje. Nekad Bog upravlja tim slikama kako bi poslao poruku, ali obično su snovi samo prirodna funkcionalnost mozga dok spava. Nasuprot tome, vizija se pojavljuje kad je vidjela zbudan. Tijekom vizije Bog nadprirodno zaobilazi osjetne živce i stvara slike direktno u mozgu. Bill je nekad pokušao to objasniti tako što je rekao da vidjelac ima spojene svijest i podsvijest. Kad bismo upotrijebili današnju terminologiju, vjerojatno bi se to moglo opisati kao nadprirodno inducirana virtualna realnost.
Iz perspektive vidioca on je tamo, gleda, sluša i doživljava. Vizija koju je sada vidio postavila ga je u planinsko područje sjeverozapadno od Tucsona u Arizoni. Bodljikavo bilje je razasuto raslo uz crvenkaste padine i stjenovite grebene. Iako ga nije mogao vidjeti u viziji, Bill je znao da razgovara sa svojim sinom Josephom. U blizini je bio grm pun malih ptičica nalik zebama smještenih na gornjim granama. Oblik grma utjecao je na to da ovo jato ptica oblikuje piramidu. Izgledale su umorno, nemoćno, čak ozlijeđeno. Kao da su letile iz daleka i da su iscrpljene. Letile su s grane na granu i neprekidno crkutale. Činilo se da mu pokušavaju nešto reći. Onda je jedna ptica odletjela na istok, a nakon sekunde pratilo ju je cijelo jato. Dok su letjele, sačuvale su oblik piramide. Odmah je čuo zvukove lepršanja većih krila. Sa zapada je došlo jato sivih golubova. Letjeli su pokraj njega u obliku slova V, dok su pratili male ptice istočno. U ovoj viziji Bill se sagnuo i izvukao čičak s ruba nogavice. Eksplozija je zatresla zemlju, što je uzrokovalo da se kamenje skotrlja niz planinu. Prasak je zvučao poput grmljavine iznad glave ili možda kao nadzvučan zrakoplov koji leti blizu zemlje i probija zvučni zid. Pogledavši na zapad, Bill je vidio konfiguraciju zvijezda u obliku piramide kako dominira nebom. Postojale su sve veće kao da mu se približavaju brzinom većom od njegovog poimanja. Onda je shvatio da to nisu zvijezde već anđeli. Snažna bića s krilima zamahnutim prema nazad, malo zakrenutih glava, odjevena u bijeli oklop i jurili su prema njemu iz oblasti vječnosti. Došli su k njemu toliko brzo da Bill nije imao vremena točno ih prebrojiti. Bilo ih je barem 5, ali ne više od 7. Prije nego je uspio trepnuti, okružili su ga i podigli među sebe. Sad ih nije mogao vidjeti, ali je oko sebe osjetio silu njihove prisutnosti. Preplašili su ga. Pomislio je, ovo mora značiti da ću umrijeti. Poginut ću u nekakvoj eksploziji. Onda je čuo da ga Joseph doziva. Pomislio je, ne, da sam ja poginuo u toj eksploziji, bila bi ubila i Josepha. I dalje ga čujem da priča. Osim toga, anđeo smrti dolazi sam. Ako je 5 anđela, 5 znači milost, a ako je 7 anđela, 7 znači potpunost. Oboje može značiti vrhunac moje nove službe. Podignuo je glas i rekao, Gospode Isuse, što želiš da učinim? Odjednom je Bill vidio svoju spavaću sobu. Bilo je 10 sati. Čuo je kako Meda stišće zaključanu kvaku i doziva ga. Nije odgovorio. Jezik mu je bio utrnuo kao da mu je stomatolog dao anestetičku injekciju. Cijelo mu je tijelo bilo teturovo i iscrpljeno. Nekad kršćani govore o osjećanju prisutnosti Gospoda kao da je to ugodno iskustvo. Kad to rade, mijenjaju njegovu prisutnost njegovim blagoslovima. Stvarna prisutnost svemogućeg Boga toliko je divna da može preplašiti osobu do oduzetosti. Izaija i Ivan Otkrivatelj imali su takvo iskustvo gdje su stajali blizu te strašne prisutnosti i osjećali se kao da će umrijeti. Tako se Bill sada osjećao. Meda je prestala pokušavati ući u njihovu spavaću sobu. Postepeno je ukućenost napustila Billove mišiće. Kad se osjetio dovoljno snažno da može ustati, hodao je 30 minuta za okupljen vizijom. Pitao se što znači. I dalje je mislio da može značiti njegovu smrt. Kako bi netko mogao preživjeti takvu eksploziju? Konačno je stao i pomolio se. Gospode Isuse, ako ova vizija znači da ću uskoro poginuti, hoćeš li mi reći? Tad ću znati da ne kažem svojima o tome. Ako to znači moju smrt, molim te pošalji svoju silu nazad na mene da bi znao. Malo je čekao. Ništa se nije dogodilo. Dok je stajao tamo, palo mu je na pamet da te male ptice možda predstavljaju prvi potez njegove službe, znak u njegovoj ruci. Ako predstavljaju to, onda drugo jato ptica predstavlja drugi potez njegove službe, pronicanje pomoću vizije. Možda konfiguracija anđela predstavlja treći potez njegove službe. Molio se, Gospode Isuse, ako to ne znači moju smrt u ovom vremenu, već znači da ti imaš nešto za mene da učinim što će mi kasnije biti otkriveno, onda pošalji svoju silu nazad na mene. Sila pijavice koja se zakovitlala oko njega podigla ga je spoda i spustila u ugao sobe, zbunjenog i polusvjesnog. Kad je došao k sebi, sjedio je sa svojom Biblijom u naručju, a stranice su bile otvorene na Rimljane 9. poglavlje. Osjetio je snažan utisak da pročita posljednja 4 stiha tog poglavlja.
Što ćemo dakle reći? Da pogani koji nisu tražili pravednost tekoše pravednost, ali po vjeri. No Izrael koji slijedi zakon pravednosti do zakona pravednosti nije dopro. Zašto? Zato što nije bilo po vjeri nego kao djelima zakona. Jer se spotakoše o kamen spoticanja kao što je pisano: evo, postavljam na Sionu kamen spoticanja i stijenu sablazni. I tko u nju vjeruje, neće se postidjeti. Zatvorio je Bibliju, ustao i prišao prozoru. Nekoliko centimetara snijega već je prekrivalo njegovo dvorište. Podigavši ruke, rekao je: Gospode Bože, za mene je ovo čudan dan. Što sve ovo znači? Ako je taj citat iz pisma tvoje obrazloženje, daj da ga ponovno pročitam. Uzeo je svoju Bibliju i otvorio je pomoću desnog palca kako bi zadržao slučajan blok stranica. Otvorila se na isto mjesto. Evo, postavljam na Sionu kamen spoticanja. U nedjelju navečer 30. prosinca 1962. Bill je propovjedao službu koju je nazvao "Je li ovo znak kraja, Gospoda?" Nakon što je ispričao svom auditoriju o viziji u kojoj je bio zahvaćen u konfiguraciju anđela, nagađao je o tome ima li ova vizija nekakve veze s događajima opisanima u Otkrivenju 10 od 1 do 7. U prvom dijelu Otkrivenja 10 Ivan je vidio Krista u obličju snažnog anđela kako silazi s neba zaogrnut oblakom, na glavi mu duga, lice mu kao sunce, a noge kao ognjeni stupovi. U jednoj ruci imao otvorenu knjižicu. Kad su mu noge, stupovi ognjeni, stale na svijet, povikao je kao kad lav riče, a Ivan je odmah čuo tutnjavu 7 gromova, ali mu je bilo zabrinjeno napisati što su gromovi izrekli. Onda je Krist, anđeo saveza, rekao da je konačno došlo vrijeme da 7. anđeo dovrši otkrivanje Božje tajne, barem onoliko te tajne koliko je Bog navijestio svojim prorocima. Bill je rekao: vjerujem da je 7. anđeo iz Otkrivenja 10.7 glasnik 7. crkvenom dobu iz Otkrivenja 3.14. Oba citata pisma upućuju na istu osobu, na glasnika zadnjem crkvenom dobu. Zapazite vrstu poruke koju on ima, dovršavanje svih Božjih tajni koje su zapisane u knjizi. 7. anđeo uzima sve izgubljene detalje koje reformatori i teolozi nisu mogli sastaviti, a on ih spaja, čime završava cijelu Božju tajnu, barem onoliko koliko je zapisano u knjizi. U nastavku je Bill čitao iz bilješki iz Scofieldove Biblije za proučavanje iz Mateja 13 o Božjim tajnama. Scofield je napisao: tajna u pismu je prethodno skrivena istina, sada božanski otkrivena, ali koja i dalje sadrži nadprirodan element bez obzira na otkrivenje. Veće tajne su tajna kraljevstva nebeskog, tajna osljepljenosti Izraela tijekom ovog doba, tajna preobraženja živih svetih na kraju ovog doba, tajna novozavjetne crkve kao jednog tijela sastavljenog od židova i pogana, tajna crkve kao nevjeste Kristove, tajna Krista koji se nastanjuje, tajna Bog jednako Krist, odnosno Krist kao utjelovljenje punine božanstva u kojem živi sva božanska mudrost za čovjeka, tajna postupaka po kojima je čovjeku vraćeno da bude nalik Bogu, tajna bezakonja, tajna 7 zvijezda, tajna Babilon. U osnovi, Bill se slagao s popisom, ali osjećao da gospodin Scofield nije otišao dovoljno daleko. Nadodao je: tajna zmićevog sjemena, tajna pravog značenja milosti koja neće biti izgovor za sramotu, tajna pakla možda će biti dug i užasan, ali ne može biti vječan, jer riječ vječno znači bez početka i bez kraja, a pakao je stvoren i zato će biti uništen. Tajna krštenja Duhom Svetim bez osjećaja, već da osoba Krist čini u vama ista djela koje je on činio. Tajna vodenog krštenja gdje ekstremni trojičarski pogled koristi titule Oca, Sina i Duha Svetog bez razumijevanja da se te titule ispunjavaju u osobi Gospoda Isusa Krista. Tajna ognjenog stupa koji se vraća na kraju vremena i otkriva sebe kroz glasnika zadnjem crkvenom dobu, 7 tajni iz knjige Otkrivenja koji su zapečaćene sa 7 pečata. Ostatak propovjedi Bill je postavljao pitanja o Otkrivenju 10. Jednog dana će se događaj iz Otkrivenja 10 dogoditi. Može li ovo biti to razdoblje? Čini se da bi moglo biti, ali nije bio siguran. Kako da itko bude siguran? Bog tumači svoju riječ tako što je ispunjava. Prije događaja čovjek može samo spekulirati što bi proroštvo moglo značiti. Kasnije je lakše vidjeti kako se događaj slagao s biblijskim proroštvom. Na kraju svoje službe Bill je rekao: večeras ovdje sjede ljudi koji su stajali na obali rijeke Ohio kad mi je taj glas rekao: kao što je Ivan Krstitelj bio poslan da prethodi prvom Kristovom dolasku, ti si poslan s porukom da prethodiš drugom Kristovom dolasku. Što je Ivan učinio? Ivan je rekao: evo jaganca Božje koji odnosi grijeh svijeta. Braćo moja, je li taj čas ponovno stigao?
Ne kažem da jest, ne znam, ali pitam vas. Želim da razmišljate o tome. Hoće li ta eksplozija u viziji činiti tako moćna djela dok crkva ne shvati Božje tajne? Hoće li to obratiti srca djece nazad njihovim očevima, kao što je prorokovao Malahija 4? Ili ovo znak kraja vremena, gospodo? Ne znam, ali meni to izgleda prilično po pismu. Vidio sam te anđele i onda je eksplozija poput grmljavine zatresla zemlju. Bog zna da vam govorim istinu. Samo zapamtite, nešto se sprema. Dopustite da kažem. Budući da idem na zapad, ja ne napuštam ovaj šator. Ovo je crkva koju mi je Gospod Bog dao. Ovdje je moje sjedište. Samo odlazim u poslušnosti zapovjedi koja mi je dana po viziji. Moj sin Billy Paul i dalje će biti moj tajnik. Moj ured će biti upravo ovdje u ovoj crkvi. Uz Božju pomoć bit ću ovdje kad se ovo završi i propovijedati 7 pečata, a bilo koja kazeta koju snimim bit će snimljena upravo ovdje u ovoj crkvi. Upravo ovdje, koliko znam, je mjesto gdje mogu propovijedati s više slobode nego bilo gdje u svijetu jer mi vi vjerujete. Ne znam što me čeka u budućnosti, ali znam tko drži budućnost. To je najvažnija stvar.